Srdačan pozdrav poštovani gledatelji. Vrijeme je za novo izdanje Otvorenog studija u programu VTV televizije. Naš današnji gost je gradonačelnik grada Lepoglave, gospodin Marijan Škvarić. Lijepi pozdrav i dobro nam došli. Pozdrav vama u studiju Vanjske televizije, pozdrav svim vašim gledateljima i uvijek poseban pozdrav mojim sugrađankama i sugrađanima moga grada Lepoglave. Gospodine Škvarić, unatoč pandemiji 2020. godina, o tome smo već govorili u našim prijašnjim emisijama, je bila jedna od najuspješnijih godina za grad Lepoglavu i po broju realiziranih projekata, po proračunu, po brojnim pokazateljima. Radno je aktivno počela je 2021. Upravo ćemo današnju emisiju posvetiti svemu onom što se radi i planira. Ipak ćemo nekako početi s razornim potresom koji je 29. prosinca pogodio Banovinu. Osjećao se i u ovom našem dijelu. Ostavio je trag u gradu Lepoglavi. Proglašena je prirodna nepogoda. Kakva je situacija, kakve su štete i što se trenutno radi? Ja bih se ipak na 2020. godinu osvrnuo na to da zaista je bila veoma zanimljiva, moram reći tako nažalost, jer imali smo nekoliko prirodnih nepogoda na području grada Lepoglave koje su bile proglašene. Imali smo mraz, imali smo štete od tuče, imali smo velike količine oborina, imali smo orkanske vjetrove, da, imali smo COVID i na kraju smo dobili i potres. Da, to je zaista u tom dijelu trebalo sve to, neću reći preživjeti, ali naći odgovarajuće mjere i rješenja. A ja mislim da sam to i kao gradonačelnik uspio, a i vjerujem da i građani u tom dijelu su dobili jednu satisfakciju u tom kontekstu. Da, ipak moram reći najveću problematiku koju smo imali za sad osim COVID-a, da, to je bio potres i potres je također pogodio naše područje i nanio je dosta velike štete. U onom dijelu ja kao gradonačelnik odmah sam pokrenuo proceduru koja ima ovlaštenja, to je da sam na teren poslao pre svega vatrogasce. Ovim putem se zaista posebno zahvaljujem i njihov rad, samoprijegor, dragovoljnost je doprinijelo tome da smo taj isti dan, već popodne, unatoč kiši koja je padala, krenuli u pomaganje ljudima, sanaciju krovišta, dimnjaka koje su se srušili i naravno svim ostalim stvarima koje su trebali u tom dijelu. Dao sam nalog da odmah isti taj trenutak izađu van građevinarci, također i oni koji su napravili procjenu štete i napravili također i dio kako će se to riješiti i dao sam nalog da sve ostale službe, također dimnjačara i moje službe u ovom tekućem dijelu izađu i počnemo sa čišćenjem. I naravno dao sam i nalog svom povjerenstvu za procjenu šteta od elementarnih nepogoda da izađe na teren i da mi daju prvi uvid u štetu koja je nastala na području grada Lepoglave. Kad nažalost rezimiramo najveće štete, a evo prva procjena je bila skoro 13 milijuna kuna štete koja je nastala je na zgradama u našoj glavnoj ulici Hrvatskih Pavlina, a to su one ulice, to su one zgrade koje su prije svega u državnom vlasništvu i one su 20 godina nažalost neuređene. I 20 godina ja praktički kao sam gradonačelnik pokušavam sa državom riješiti situaciju tih zgrada, da i stanari koji su tim stanovima, a nisu vlasnici prije svega država, da nađe rješenje. Da li je to proda, da li će to dati stanarima što je trebala, da oni budu korisnici, odnosno vlasnici tih stanova i tih zgrada, onda bi se zgrade i uređivale. Ovo nažalost nije bio slučaj i došlo do tih oštećenja koje sam i naveo. Ima tu još i nekoliko isto zgrada u tom centru Lepoglave gdje je također došlo do rušenja dimnjaka, a čim se ruši dimnjak odmah se ošteti i krovište i također smo tu napravili sanaciju. Ali imali smo i na širem području, to su većinom starije kuće koje su pretrpjele štetu. Moram reći evo da gradska imovina, gdje imamo to je najviše tkic, odnosno dom kulture i prije svega i gradski uredi gdje jesu, oni nisu pretrpjeli nikakve štete. I tu je točno razlika, vidi se ono da li ste dobar gospodar i domaćin, da ono što je gradsko, ja kao gradonačelnik i stalno smo ulagali, uređivali, skrbili o tome, a tamo gdje država to nije učinila. Također imamo štete, također i na vjerskim objektima, to je prije svega i naša crkva, također i zgrada gdje živi župnik, znači župni ured, to su i jedan dio kapela, kako Svetom Ivanu, također i u Kamenici i također na Višnjici.
To su direktne štete. Imamo one indirektne štete također u tim kulturnim dobrima gdje je došlo do oštećenja, prije svega nešto fresaka, gdje je ranger i ostalim stvarima, to će biti teško procijeniti koliko su to štete. Mi u dogovoru sa restauratorima koji su zašli van također procjenjuju taj vid aktivnosti koje treba tu provesti. Ima tu i problem da u tim nekim zgradama imamo i nekoliko obitelji koji trebaju i smještaj, drugi smještaj, jer unatoč što su statičari rekli da je ta zgrada privremeno nenastanjiva, ali se može biti ipak unutra da nisu baš narušena statika u tom dijelu, ali teško je živjeti unutra i nesigurno je, našto još sad kad idemo u sanaciju dimnjaka, da se ne može niti zagrijavati taj prostor i to moramo naći. I opet sam uputio također Ministarstvu državne imovine, u Lepoglavi opet ima i nekoliko stanova koji su prazni, to su državni stanovi, da ih što prije donese se odluka da se tim obiteljima pomogne. Oni su sad privremeno smješteni kod svojih obitelji, da ne se pomogne i dok ne nađemo konkretnu realizaciju u tom dijelu. Ono što je još grad konkretno odradio, to je da smo mi platili projekt kompletnog sanacije dimnjaka za sve zgrade koje jesu. Dimnjak je osnova koji su se srušili, napukli. Imamo troškovnik koji treba uložiti da se to napravi i sad smo tu zapeli u toj koordinaciji, suradnju sa državne razine i lokalne razine i naročito i ovoga naših stanara da li znaju da li će oni ulagati, da li će im se vratiti ti novci. Ja znam da je i problematika da su svi radari okrenuti prema Banovini gdje su najveće štete, ali evo ja očekujem da se i ovaj naš dio problematike koji ima u području Lepoglave uvidi i da nađemo rješenje za građane grada Lepoglave. Koje bi po vašem mišljenju bilo najbolje rješenje za te državne zgrade koje su i prije bile zapuštene i neodržavane, a posebno sad su još i dodatno oštećene potresom? Ono najbolje rješenje u svemu tome, a to je dao sam i taj prijedlog, neka te zgrade se daju vlasništvu grada Lepoglave. Da, ja ću dobiti jedan veliki problem, zgrade koje su prije 20 godina smo dobili onda, a to nije bilo sluha od strane države, onda bi mi već napravili jedan kvalitetni sadržaj, opremili te zgrade. Evo, za jednu zgradu smo imali da to bude jedan tehnološki park, jedan centar i centar za mlade gdje bi mogli to dati takvim ljudima i prije svega to bi mogli urediti s fondova Europske unije, jer bi bili vlasnici. Nije bilo sluha, nudili su nam čak i po 1 milijun kuna da grad otkupi pojedine te zgrade, uloži to. I evo, došli smo u situacije da sad možda bi bilo najbolje neke zgrade potpuno srušiti i napraviti potpuno nekakve nove objekte. Nisam s tim zadovoljan kako se ponašali, dao sam zahtjev ako treba, neka to daju gradu, onda znam na čemu sam i onda će grad putem svog sustava koji jesu, operativnosti, a naći ćemo i novci, nije to baš isto bezazleno, da pomognemo tim ljudima. Unatoč materijalnoj šteti na svom području, grad Lepoglava brzo je i humanitarno djelovao prema Banovini. To je bila i financijska pomoć i donacija stambenog kontejnera. Pa naravno, da, imamo i mi također obveze, probleme, ali naravno imamo i veliko srce i osjećaj odgovornosti da trebamo pomoći i drugima. Odmah također nakon tih prvih dana grad Lepoglava je uplatio direktno sredstva na račun Hrvatskog crvenog križa. Također smo odmah pokrenuli i sakupljanje potpore i pomoći za to područje i direktno preko Crvenog križa, što je po meni bilo najbolje, jer ljudi koji su to nosili odmah se na licu mjesta sortiralo, točno se napravilo popis, kontroliralo se ko šta daje, dalo se sugestije točno robe koje bi najbolje trebala i tu smo mi skoro 10 tona dali Crveni križ koji je to i proslijedio na to područje. Ali naravno i opet i naši građani su se organizirali, to su bile i udruge mladih, također i izviđači koji skupljaju isto također sredstva za kupnju još jednog stambenog kontejnera, mladi u Žarnici, u Kamenici, u Lepoglavi, vatrogasci, određene udruge. Evo, to smo pokazali zaista jedno veliko srce, ali i davno smo spremni u tom dijelu. I da, naravno, to je jedna dobar sad pokazatelj da imamo jako dobro prilagodljivo gospodarstvenike na području grada Lepoglave. Konkretno, evo, jedan gospodarstvenik je odmah svoj proizvodni program kojeg ima na proizvodnji metalne galanterije i također takve stvari napravio i pripremio izgradnju takvih stambenih kontejnera, jer baš
baš specifičnih, tako da je posebno pojačani, posebno izolirani, da ima unutar tog kontejnera i ovaj sanitarni komplet, znači od tuša, umivaonika i WC školjke i evo i taj dio grad je odmah prvi kontejner otkupio i otpremili smo jednoj obitelji u Gori, u naselju Gora, to je u gradu Petrinji i to je obitelj sa dvoje male djece i vjerujem da im je itekako pomogli. Ne vjerujem, nego je, a najbolje je bilo kada su, nakon tjedan dana kada je bio opet potres u nedjelju, zvali i rekli da je to prvi put kad je bio potres, da nisu trebali trčati van iz prostorije, da su bili kontejneri, zna da je to sigurno, zna da je toplo, snijeg još bio vani i da je to ona jedna velika pomoć u tom dijelu. Evo, čovjeku je drago da možemo pomoći, ali njima još treba puno i stojimo njim dalje na raspolaganju. Ova domaća tvrtka jako se dobro prilagodila trenutnoj situaciji, a kako je zapravo lepoglavsko gospodarstvo u cjelini reagiralo na korona krizu i na koji način je grad pomogao gospodarstvenicima? Pa što se tiče već gospodarstva, to je ono što mogu reći da je gospodarstvo radno mjesto, to je jedan od temelja kojega trebamo ograđivati, trebamo raditi. Što se tiče gospodarstva, uvijek je ona kritika i one izjave koliko je gradonačelnik ili grad osigurao radnih mjesta, koliko je napravio tvornica, koliko je dao plaća. Grad to ne radi. Grad u punom povjerenju treba dati priliku gospodarstvenicima da na ovom tržištu i to globalnom tržištu nađu svoj prostor, da budu konkurentni, da budu cjenovno također isto u okviru kao što imaju i druge. I tu grad Lepoglava pomaže. Pa to na kraju krajeva znam i ja, jer sam ja ipak došao skoro 20 godina, imam iskustva i staža kako u realnom sektoru, a sad ovdje i 20 godina skoro također u ovom javnom sektoru. I znam usporediti i znam dobro definirati stvari. Tako da grad Lepoglava apsolutno je na raspolaganju svim gospodarstvenicima da im pomognemo u onom dijelu ako oni trebaju savjet, izrada svojih poslovnih planova, apliciranje prema fondovima Europske unije, u tom dijelu im grad besplatno daje punu suport i pomoć preko svog projektnog razvojnog ureda. Ali ono što je bitno, a to je da grad Lepoglava ima svoju poduzetničku zonu koju smo počeli razvijati tamo 2005. do 10. godine, gdje ovog trenutka imamo negdje sad još 8 čestica koje su potpuno komunalno uređene. To je nekakvih sad oko 8 hektara, veličine od hektar i pol do 3 i 3,5 tisuće kvadrata i mogućnosti objedinjavanja, cijena 10 eura po kvadratu. To je ono gdje je taj benefit za gospodarstvenike i dobar dio smo već evo prodali. Sad ima raspisani također natječaj i evo taj gospodarstvenik je koga spominjem, prije 2 godine kupio jednu parcelu, najavio da će kupiti dalje parcele jer se on širi, zaposlit će nove ljude i to je ono što grad Lepoglava treba osigurati na neki način podlogu za razvoj gospodarstva. Ali naravno tu i direktno i dajemo subvencije. Naročito za male gospodarstvenike i one koji osnivaju nove obrte i naročito oni koji su mladi gospodarstvenici, u startu im svaka kuna dobro dođe, tako da smo napravili taj jedan projekt gdje subvencioniramo i dajemo 15.000 bespovratnih sredstava za one aktivnosti koje gospodarstvenici tijekom godine i troškove koje imaju za kupnju sirovine, strojeva i ostale aktivnosti koje treba. I to je ono što vidim da je veliki interes sad krenuo i za to dajemo nekoliko stotinjak tisuća kuna. Evo, to je ono što ipak sve radimo i dogovaramo se sa gospodarstvenicima. Ja ću sad posebno inzistirati i tu sam sad već razgovarao s njima da ću napraviti jedan savjet gradonačelnika od strane gospodarstvenika koji će onda biti taj koji će svoje potrebe i aktivnosti direktno dati gradu i meni osobno i ideje kako ćemo donijeti odluke u tom kontekstu. A što se tiče još tih potpora, a to je da smo i prošle godine, a i tu sad pratimo i dali nalog da ne ubiremo komunalnu naknadu. Znači svim gospodarstvenicima je bio lockdown gdje se nisu radile niti sad u ovom
konkretno niti proizvodne djelatnosti, niti uslužne djelatnosti, tako da smo im tu pomogli u tom dijelu segmenta da im to riješimo. Ali velim, najbitnije je ipak dobiti 15.000 kuna, kogod veli puno ili malo, ali vidim za te gospodarstvenike puno znači, da nam je to ona direktna bila najbolja pomoć. I to ćemo sad, taj novi natječaj, evo, raspisati početkom 3. mjeseca, pa već pozivam gospodarstvenike da se pripreme račune, dostave gradu i mi ćemo onda taj dio isplatiti. Inače, 15.000 kuna je maksimalna potpora, a oni moraju imati barem više, duplo više od toga, znači maksimum do 50% cijene i troškova koje imaju i koje daju za potporu. Na gradske potpore uvijek mogu računati i poljoprivrednici. Imamo nedavno konkretan primjer kad je u udruzi pčelara ste zapravo pomogli u prihrani pčela. Oni su isto imali problema prošle godine, pa evo grad ponovno uskočio. Pa što se tiče pčelara, ona su udruga kao i sve druge udruge, one se javljaju na konkretan projekt i programe koje raspisuje grad Lepoglava i daju te programe, tako da su oni dobili ta sredstva. Ovo što je bilo, to je bilo iz jednog drugog, kako mi velimo, konta i programa, gdje su ukazali na tu problematiku koju oni imaju, da evo pčele zbog isto loše godine nisu imali dovoljno hrane, bilo opstojnost tih pčelinjih zajednica da budu i ja sam odmah odlučio da je najbolje da grad Lepoglava koordinira. Mi imamo negdje oko 800 košnica na našem području i svaki ko je prijavio da ima košnicu i preko udruge dobio je 1 kilogram ovog sredstva za prihranjivanje, što su rekli da je njima sasvim dovoljno u tom dijelu. Evo, tu smo pomogli. Ali naravno, oni su dobili na sredstva za program, a kandidirali su program, a to je medeni doručak, tako da je tih sredstava što su dobili od grada, kupili su svakom školarcu u našim osnovnim školama jedan medeni doručak od meda, jednu teglicu, tako da znaju da se jede kvalitetan med z naših bregov, kao što se veli, i naravno s time i pomažemo i naše pčelare. A isto bih htio ipak reći jednu specifičnost da i tu prihranu koju smo dali pčelarima, koju je grad kupio, kupili smo od OPG-a sa područja i sisačkog područja koje je bilo pogođeno potresom. Tako da smo i tu gledali da tim ljudima kojima je teško, ima i taj dio, da im pomognemo, evo, i direktno i indirektno u ovom njihovom poslovanju i ovim teškim trenucima. Ostali poljoprivrednici također mogu računati. Uvijek pripremite program potpore. Naravno, tu imamo također program potpore gdje isto raspisujemo natječaj, isto će biti sad raspisani natječaj, pa ih pozivamo da se jave na te programe i da tu poljoprivrednu proizvodnju koju ima na području grada Lepoglave dignemo na veću razinu. Ali da, tu ipak postoji puno problema na našem području. Lepoglava je većinom ruralno područje. Od 16 naselja, 12 ih je u ruralnom području, 4 naselja su u urbanom dijelu. To ruralno područje ima svoje, nažalost, specifičnosti, a to je da imamo staračka domaćinstva. Imamo veliki broj čestica koje su malih površina i ono što je isto veliki problema, to je da vlasnička struktura, znači, nije definirana, nije riješena u gruntovnici do kraja. Tako da tu postoje korisnik, ali vlasnik je netko ko je živio prije nekih 50 godina ili bilo što. I još se rješavaju gdje puno toga nasljedni redovi nisu riješeni. Zato mi je teško da vi tu neko na takvim uvjetima postignete veću poljoprivrednu proizvodnju, ali ono što potičemo to je to okrupnjavanje i evo dešava se sada da mnogi, većinom mlađi, kupuju zemljišta, okrupnjavaju i kreću sa nekakvom konkretnom proizvodnjom u tom kontekstu i to je ono što će u budućnosti grad više pomagati. Ne više nekakav hobi program, nego interes nam je da se ono zapušteno zemljište privede svrsi i to svrsi koja će biti na bilo koji način tržišno orijentirana. Evo, možda jedna prigoda gdje se vidi ta specifičnost. Imamo uvijek kontakata sa Podravkom i sa određenim OPG-ima koji žele imati kooperaciju sa našim ljudima, prije svega proizvodnja povrća, da im se jave i tako dalje. Jako teško se ljudi odlučuju za taj dio vid aktivnosti kooperacije jer još nisu svjesni, odnosno svjesni su da to je obveza, mora to isporučiti.
čak mu veli da mora se raditi, pa da, naravno se mora raditi. To je ono nama habitus u osnovnom tom dijelu, ali evo, apsolutno pokušavamo stvarati to. Imamo čak i velike voćnjake već kod nekoliko hektara jabuka, kruška, trešanja, uzgaja se i sadi se ljeska, evo to su ti neki osnovi, ima sad nekakvu ideju za sadnju konoplje, ali tu trebamo 10 hektara zemljišta u komadu, traži evo osoba, mi to nemamo, grad ima neki 3,5, to smo dali, ali privatno je jako teško to krupniti. Evo, pa pozivam ljude ako su zainteresirani da daju najam ili prodaju, nek se jave gradu, mi ćemo ih spojiti sa tim ljudima koji su zainteresirani za proizvodnju, pa da nađemo neki zajednički korist. Evo, hoću reći, drago mi je, ipak se javlja ljudi koji imaju interes, tražimo korisnike, a grad Lepoglava je tu moderator koji zaista svima ide na ruku i da grad Lepoglava sa svim svojim resursima pomogne jedan takvu aktivnost. Godina je tek počela, ali evo što se tiče radova na uređenju komunalne infrastrukture, jako puno se radi, puno toga je u planovu. Evo, što biste izdvojili od ovih aktualnih i najvažnijih radova? Pa ono što bi izdvojio, što smo pokrenuli na početku godine, prva stvar to su radovi na uređenju centra Lepoglave. Mi smo, ja kao gradonačelnik, uvijek gledamo da mora biti ravnomjeran razvoj svih područja našeg grada. I mislim da sam to postigao. Mada neki naši građani ne šeću, nažalost, previše po cijelom gradu, nego misle da je kod njih najgore, da bi trebalo nešto napraviti ili veli zašto se nešto radi. Prije svega, budimo svjesni da smo veliki dio aktivnosti prije radili na pograničnom području gdje nije bilo praktički skoro nikakve infrastrukture. Nešto urbano u centru Lepoglave smo imali, ali šire nije bilo. Samo za usporedbu, tamo 2004-2005. kad sam ja preuzeo grad, bilo je nekih 30 km ceste. Sada ih je preko 130 km asfaltiranih cesta. Bilo je nekih 150-200 javne lampe, javne rasvjete u cijelom području Lepoglave. Sada ih je 1400. Bilo je 2,5 km nogostupa, sada ih je preko 17 km nogostupa. Praktički nije bilo asfaltiranih javnih površina kao što su parkirališta, ugibališta, nastrešnice za autobuse, tako da ničeg nije bilo. Danas mi imamo preko 50.000 kvadrata asfaltiranih javnih površina u tom dijelu. Da ne govorimo i o drugim aktivnostima i zahvatima oko uređenja i šumskih i poljoprivrednih cesta, prokopa kanala, uređivanje zelenih površina, također radovi na čišćenju od snijega i ostalim stvarima. To su priča koje je preko 3,5 milijuna kuna na godišnjoj razini. Samo jedna usporedba. Od građana komunalnu naknadu godišnje grad Lepoglava dobiva oko 700.000 kuna. Imamo najmanju komunalnu naknadu od svih gradova i tu smo negdje kao i neke općine. To je ono što dugo godina idemo na benefit i korist našim građanima. Ali u ovom trenutku, ono što ipak trebamo krenuti sa utvrđenjem sa centra Lepoglave, tako da evo, prva fazu smo već napravili prošle godine, uredili smo ulicu i jedan mali parkovni parkirališni prostor u ulici Matije Gupca u centru. Sada radimo nogostup u glavnoj ulici Hrvatskih Pavlina i to na strani gdje je vatrogasni dom do Šenojne ulice. Nastavljamo dalje s druge strane gdje moramo napraviti rekonstrukciju cestovne odvodnje, jer tu unutra se još cestovna odvodnja i kanalizacija bila, kako je velim iz vrijeme Josipa II. Cara, gdje je još bila stara boltana infrastruktura. To trebamo kompletno promijeniti, to znači od parka Tkica pa dole do ulaza u kaznionicu. I ono što je bitno, a to je da ćemo još napraviti i gotov je projekt tržnice. Svi vele da već imamo dugi niz projekata, da. Tu su dva problema. Prvo je da moramo imati rješeno imovinu. Mi radimo tržnicu na državnom imovini. Nažalost, ono što sam rekao, 80% zemljišta je državno zemljište u Lepoglavi zbog kaznionice koja je to bila prije. To sad tražimo intenziviran pregovor da se to da vlasništvo grada, da mogu onda krenuti sa izgradnjom tržnice, a i ipak treba čekati projekte, koliko imam informaciju da mjera 741 sa naglasom baš na tržnice će biti sad otvorena tijekom prve polovice ove godine i grad Lepoglava ima spremno projekt za to. Da, mogli smo ga raditi vlastitim sredstvima, zašto dati 100% nešto, a to će biti oko 1,5 milijuna vrijednost investicije, zašto ne bi uzeo 60-70% iz drugih razina,
razina i mi koristili sa 20%. Nakon rođenja tog dijela i centra, to je ono oko Kuglane, gdje bi izmjestili onaj kiosk i napravili jedan novi prostor u tom dijelu, ide nam sanacija još glavnog gradskog parka oko Tkica i gradske uprave. Mi smo ga već uredili, trebamo još postaviti tlakavce i napravit ćemo nećemo obnoviti staru fontanu koja je već bila tamo 80-ih, 70-ih godina u Lepoglavi. Ja se ne sjećam, ali imamo sliku i stari ljudi su rekli da bilo bi dobro napraviti, ali to ćemo napraviti na kraju. I nakon toga krećemo sa uređenjem onog centra Lepoglave, gdje želimo Trgića. To je da prostornim planom kojega sad donašamo smo definirali dva centra. Jedan je kulturni centar i kultura baštine povijesni oko naše crkve, a drugo je stambeno-poslovni kojega gradimo u prostoru između Svetog Ivana i također i dijela ulice Hrvatskih Pavlina prema bivšoj tvornici Lepe. Evo, to je ono što imamo u viziji, to bi onda taj centar Lepoglav u budućnosti imao zaista svoj smisao. Imamo idejno rješenje gotovo, vizuru kako bi to izgledalo, to ćemo sad prezentirati još dodatno našim građanima i to je ono što želimo napraviti. Da, napravili smo dobre temelje za razvoj grada, infrastrukturi, sad trebamo definirati i društvenu i ljudsku nadogradnju. Evo, to su jedan od projekata kojega radimo. Tu dalje krećemo sa sanacijom klizišta. Imali smo prošle godine problem sa klizištem, sa 2 milijuna kuna smo uredili jedno klizište u ulici Gorica i Svetog Ivana. Sad dalje nastavljamo sa uređenjem klizišta, natječaji su u tijeku na području Lepoglavske Vesi mjesnog odbora i na području Višnjice u tom dijelu. Krećemo dalje sa tekućim održavanjem i raspisujemo natječaj još jedan projekt kojega smo sad dobili odmah na kraju prošle godine, a to je za poboljšanje energetske učinkovitosti našeg doma kulture. Dobili smo 600.000 kuna gdje ćemo napraviti dizalicu topline, da smanjimo troškove grijanja i hlađenja. Ali imamo jednu ideju koju želim provesti da preko tog projekta i napravimo u okviru Tkica na onom igralištu gdje je za košarku, napravit ćemo i jedno klizalište. Preko tog dijela ćemo moći to napraviti, da to bude naše uz minimalne troškove, tako da onaj centralni taj naš park neće biti izbetonirani, on će biti jedan centar gdje će svi ljudi, a to je cijelo naselje Lepoglava od 4.000 stanovnika i šire, moći se tam družiti, igrati, djeca, koristiti potencijale Tkica i to je ono što i u kulturi i u drugim stvarima imamo jedan dobar sadržaj. Kad imate tako dobre projekte i planove, sigurno nije teško pronaći partnere poput evo Ivkom Barkom, Hrvatske ceste, Hrvatske vode, oni vas vjerno prate u svim ovim projektima. Pa naravno, ovo što sve radimo vlastitim snagama. Neko veli da puno se radi, imaš puno novaca. Nažalost, grad Lepoglava u tom kontekstu, kao i svi mi na sjeveru Hrvatske, odnosno naše kolege dole na jugu, imamo uskraćene te potencijale i resurse koje jesu. Nekih sad, evo, zahvaljujući opet i ovom novom zakonu koji je bio prije 2019. godine, dobili smo nešto povećanje sredstava u našem gradskom proračunu, tako sa nekih 12 milijuna, 10 milijuna izvornog prihoda proračunskog grad Lepoglava sad ima negdje oko 18 milijuna. Završili smo prošlu godinu negdje oko 37 milijuna kuna koje to je najveći proračun u tom dijelu. Onda vam hoću reći koliko još smo drugih segmenata dobili sredstva. Ali naravno to sve ne možemo sami. Velikim dijelom tu koristimo partnere, evo tu prije svega zahvaljujem se Hrvatskim vodama. Oni su partneri gdje su nam pre svega pomogli cijele prošle godine jer smo imali onu veliku količinu oborina, došle je i poplave rijeke Bednje, oni su došli i uredili su rijeku Bednju u dužini od nekoliko kilometara, tako da kroz sam centar, ja vjerujem, više neće biti poplave i uredili smo također nekoliko kilometara onih lokalnih također potoka Bujičara, gdje se zaista vidjelo da nakon toga nismo imali velike štete sanacija. Hrvatske vode nam također i pomažu u projektu i programu izradu aglomeracije za područje grada Lepoglave zajedno sa Varkom kao komunalnom poduzeću. Evo i tu jednom i drugome zahvaljujemo. Tu su osim Hrvatskih voda, su i Hrvatske ceste, jer kroz Lepoglavu idu dvije državne ceste 95 prema Golubovcu i također jedan odvojak prema Trakošćanu i Macelju. Tu su i županijske uprave za ceste, tu su na komunalna poduzeća gdje grad Lepoglava ima također i suvlasništvo, to je Ivkom i Varkom. Tu je Hrvatska elektroprivreda koja je zaista preko svog programa
programa i projekata proširenje energetske mreže, onda grad Lepoglava omogućava da također radimo na tome da širimo i našu javnu rasvjetu. Evo, to su stvari koje mi se zahvaljujem i evo, bez njih bi također puno teže bilo razviti određene programe i projekte. Potpora i suradnja s Varaždinskom županijom, kakva je? Pa nisam je spomenuo da je se zahvaljujem, nemam ni na čemu. Tako da, nažalost, i kao gradonačelnik, ja sam evo skoro u 4. mandatu, nikad loša i gora suradnja nije bila s Varaždinskoj županiji nego u ovom mandatu, jer evo ja osobno nisam niti trebao, niti mogao i pošta ići u županiju da uopće nešto dogovaramo, kontaktiramo nešto sa aktualnim županom, što je tragično. Ne samo ja, nego čujem i mnogi kolege, nemaju što dogovarati sa županijom, jer valjda županija sad sama sebi postala svrha i gleda interese, a taj nekakav razvojni komponenta i koordinacija svih nas u tom dijelu je apsolutno izostala. To je moje mišljenje, ali i vjerujem da dijelim mišljenje sa mnogim mojim kolegama. To ne bi trebalo biti tako, jer ono što bi bilo moje mišljenje županija treba biti apsolutno jedan alat kojega mi svi kao gradonačelnici trebamo koristiti u svim segmentima razvoja komunalnog, gospodarskog i društvenog dijela i da moramo u tom dijelu naći apsolutnu proceduru. Evo, možda nekoliko primjera kako ta suradnja ide. Grad Lepoglava velikim dijelom sufinancira aktivnosti u osnovnom obrazovanju, a to nije ingerenciji grada. Osnivač je Varaždinska županija. Ali grad, recimo, Lepoglava financira sa nekoliko stotina tisuća kuna mnoge aktivnosti u osnovnoj školi. Ali najgore je to što grad Lepoglava mora financirati produženi boravak, to je jedan projekt kojega se hvali župan. A gradovi ga financiraju. Ima 40 odeljenja, a mi financiramo one profesore i nastavnike koji održavaju to produženi boravak. Uvijek govorim zašto to ne bi i treba to preuzeti županija. Ako grad Lepoglava cjelini ima svoje predškolsko obrazovanje koje ga financira, a za to županija ima 2000 kuna predviđeno svom proračunu, onda neka odradi to. Ili jedan najbitniji još konkretni problem kojeg Lepoglava baš ima, ali Lepoglava se puno put spominje, a to je problem prometne povezanosti. Mi govorimo o brzom vlaku, Varaždin, Lepoglava, Zabok. To je lijepo za čuti, ali je ostvarenje, ne znam da li ćete vi koji ste puno mlađi nešto doživjeti, ja već 40 godina to gledam i slušam u prostornim planovima da bi to trebalo napraviti, niti sad vidim da bude to dalje otišlo. Mi radimo nešto što ne znamo uopće bude ili kad to bude, a trebamo raditi nešto što može biti životno, što rješava probleme danas, ne danas nego jučer. A to je recimo projekt integriranog prijevoza. Taj projekt smo ipak krenuli prije ja, kao osnovno, kao donačnik i župan Predrag Štromar, priješnji, smo pokrenuli taj projekt Centar integracije bio Lepoglava. To znači da se vozimo vlakom Varaždin-Lepoglava, imamo kružni tok sa autobusima oko Bednje, Trakošćana, Višnjice u Lepoglavu i svaki sat vremena naši ljudi imaju mogućnosti dolaska u Varaždin i koristiti one sadržaje koje imamo mi u Varaždinu. Taj projekt i program je bačen sa stranu, to naravno nikome nije interesantno, tu se ne mogu prikupljati nekakvi obični i prazni politički poeni, ali ovo životnost koju imamo i Lepoglava je taj koja je na polovicu između Varaždina i Krapine i mi imamo problem oko te komunikacije i tog prijevoza. Jedan primjer. Moj građanin iz Kameničkog Podgorja da dođe u Varaždin i da se vrati natrag treba potrošiti cijeli dan i platiti 100 kuna na prijevoz autobusom. Da li je to dobro ili normalno? Nije. A i treća stvar, nažalost imam sigurno najgoru županijsku cestu u županiji, to je u Kameničkom Podgorju koja je uništena klizištima, koja treba sanirati u dužini od 3,5 km, tam više nema asfalta niti nema cestovne odvodnje i ti ljudi koji se voze po toj županijskoj cesti zaista imaju biti pravo nezadovoljni. To sam 100 puta putio dopise, tražio rješenje da se napravi. Evo, 14 milijuna kuna se ŽUC zadužio za izgradnju ceste, bez da su navedena ceste i aktivnosti koje će provoditi, pa neka izdvoji nekoliko milijuna i neka tu cestu konačno napravi. Da, zaista je to najgora cesta u Varaždinskoj županiji koju ima. Evo, za to županija i župan nikad nije bio tu i to ga ne zanima. Gradonačelniče, ostalo još puno tema za razgovor, ali vrijeme za kratki predah. Vraćamo se brzo. Dragi gledatelji, ostanite s nama.
Poštovani gledatelji, evo nas u drugom dijelu našeg otvorenog studija. Naš današnji gost je gradonačelnik grada Lepoglave, gospodin Marijan Škvarić. Eto, nismo puno pričali o školstvu, odgoju i obrazovanju. Znamo da je prošlu godinu obilježila izgradnja čak 2 vrtića. Jako puno se ulagalo i u školstvo, obrazovanje i nadstandard. Tako će se nastaviti i ove godine. Pa, naravno, evo, zaista što se tiče dijela skrbi, tu ipak mogu reći da grad Lepoglava brine i treba brinuti o svim ljudima i to od rođenja pa do umirovljenja. Tu bi zaista spomenuo da prije svega vodimo računa o mladima i tako dok prilikom rođenja dajemo potpore od 1500 do 2500 kuna za prvo, drugo i treće dijete. Ono što je posebno bitno, što sam sad ipak moram reći ponosan, a to je da smo riješili onaj jedan cilj koji sam si postavio, to je da sva djeca predškolska uzrasta s područja grada Lepoglave mogu imati i treba imati mjesta i pohađati gradski dječji vrtić. To smo uspjeli. Evo, izgradnjom, odnosno adaptacijom, rekonstrukcijom našeg centralnog dječjeg vrtića u Lepoglavi i novom izgradnjom dječjeg vrtića na području Višnjice i uz jedan privatni vrtić u području Žanovnice. Mi smo teritorijalno pokrili ravnomjerno ove kapacitete i ovog trenutka samo na ova 2 vrtića gradska imamo 180 djece i dalje imamo prostora za još više. Što smo s time postigli? Pa to je da prije svega ne samo da djeca gdje ih nema ko čuvati mogu ići u vrtiće. Također su ta djeca preko jednog kvalitetnog pristupa i obrazovanja i odgoja dobit će nova vrijednosti, nova saznanja. Taj dio vrtića ima i gospodarski također sadržaj, tih skoro 18 milijuna kuna gdje smo uložili u kapitalnu izgradnju, uređenje također i okoliša i sam namještaj i kompletnu opremu novu koju smo dali ta dječja vrtića. Dali smo i također i potpore za sam rad i to većinom imamo sredstva koje imamo socijalne kriterije. Da svi ne plaćaju isto roditelji, nego da tu plaćaju ovisno o svojim prihodima. Tako da su cijena vrtića u Lepoglavi negdje oko 300 do 500 kuna, ali naravno imamo i benefite, evo samo jedno, to je da drugo dijete plaća polovicu, a treće dijete ide besplatno u vrtiće, da ne govorimo da imaju popuste za djeca sa invaliditetom, sa posebnim potrebama, djeca sa jednim roditeljem, znači zaista smo gledali tu socijalnu komponentu. Onda ima i tu još drugu i dodatnu gospodarsku komponentu, ipak smo zaposlili i odgajateljice, kuharice, ljudi koji brinu o održavanju, to je skoro nekih 10 zaposlenih dodatnih ljudi i to prije svega mladih koji će dalje živjeti na području grada Lepoglave. Evo, to je jedna benefit općeg stvari koje smo napravili, a možda zajedno da je to najbolji demografski model, jer tu su je za mlade obitelji, tu su obitelji koje onda imaju taj novi sadržaj u Lepoglavi, ne trebaju tražiti niti posao si, a niti to negdje drugdje. Evo, na to sam posebno ponosan, ali tu je opet još jedna stvar koju bi istaknuo, to je da predškolsko obrazovanje je jedina stvar koju gradovi i općine plaćaju u cijelosti. Sve drugo, školovanje, zdravstvo, uvijek ima utjecaj i dio financiranja, odnosno najvećim dijelom i država. I tu bi se trebala država uključiti, jer je to ona sredstva za demografsku obnovu na takav način, to znači ili ima opcija da nam država pokriva troškove samih odgajatelja, a gradovi i općine će pokrivati troškove ostale infrastrukture i troškove koje čine za samo djelovanje vrtića, ili je također da sa nekakvim iznosom, recimo oko 500 kuna, pa svakom djetetu još da sufinancira također država, grad će davati i ostatak i onda je to gdje ćemo pomagati djeci i najčešće i roditeljima. Mislim da bi tome itekako trebalo razmisliti. Naravno, nakon vrtića ide se u osnovne škole za obrazovanje i da, ono što isto velim, osim gospodarstva, drugi temelj razvoja grada, to su mladi, ali prije svega i obrazovani ljudi koji želimo da nam ostanu u Lepoglavi, da svojom životnom energijom, idejama, snagom doprinesu razvoju, da u osnovnim školama sufinanciramo produženi boravak, ono što sam rekao, nažalost, grad 80% sufinancira taj produženi boravak, malo bi to trebala preuzeti županija, da je onaj drugi dio opreme za učenike, ako već udžbenike dobivaju od strane države, onda mi financiramo radne bilježnice,
dajemo sredstva za izvrsnost, da svi oni koji idu na županijska državna natjecanja imaju uspjehe, grad financira i daje poklone i novčana sredstva za mentore i njihove također učenike i naravno financiramo u cijelosti aktivnosti vanškolskih i vannastavnih aktivnosti sa posebnim naglaskom na naše zadruge gdje sam posebno ponosni na ono što rade i oni najbolje čuvaju našu kulturu i baštinu. Naravno, u trenutku kad idu na studije, grad Lepoglava daje stipendije, opet najviše po socijalnom kriteriju, skoro 30% studenata s područja Lepoglave dobiva stipendije, to je nekih oko 30 do 35, 700 kuna je visina stipendije. To je ono što sad smo itekako zadovoljni i evo sad već idući tjedan će biti rezultati natječaja kojega proveo grad i dobit ćemo evo nove stipendije u tom dijelu. Kada govorimo o mladim ljudima i nakon završetka fakulteta i prilikom posla, rekao sam, dobivaju potpore za osnivanje svojih obrta i obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Imamo program demografske obnove gdje sa 40.000 kuna subvencioniramo troškove prilikom kupnje ili izgradnje kuća ili stanova na našem području. Evo, to je također isto dobro prihvaćeno od strane naših mladih. Idemo sad sa projektom izgradnje POS stanova. Već imamo prije 10 godina 16 stanova smo napravili. Evo, sada će biti i objava natječaja za iskaz interesa, tako da pozivam sve mlade da to prate, da se jave, a tu ćemo uvesti mogućnosti da se može kupiti stan, a može se i uzeti u najam. Evo, na tome jednom projektu grad Lepoglava će inzistirati. Evo, to je ono što govorimo o odgoju, obrazovanju, ulaganje u škole. I zadovoljstvo mogu reći da 2004. je Lepoglava imala prvu školu koja ide u jednosmjenski rad, a to je u Lepoglavi i koja je te veličine. Kad govorimo i ostalo ulaganja, Lepoglava je jedini grad koji je napravio školsku dvoranu sa svojim sredstvima 2004. i 2005. i dao županiji ono na korištenje. Financirali smo također sami iz programa, iz fondova uređenje u Lepoglavi, izrada promjena krovišta, fasade, stolarije, imamo dizalicu topline, ulažemo evo u tome da unutra i roditelji imaju, nastavnici imaju sve one potrebne stvari koje treba za kvalitetno jedno obrazovanje u tom dijelu. U Kamenici također smo darivanjem svojih prostora da stavili istu jednu smjenu i ulaganje Višnjicu, izgradnja dvorane, također evo gradnja je dizala sa osobe sa invaliditetom, to je sve ono što je većim dijelom grad Lepoglava financirao, a u Kamenici smo također isto sa 50% su financirali izgradnju igrališta u sklopu osnovne škole. Evo, to je ono gdje i konkretno potvrđujemo da to obrazovanje i ulaganje mlade ljude itekako ima koristi. I da je Lepoglava grad prijatelj djece, to je naravno i skrb o osobama treće životne dobi. Pomaže se i u suradnji s Crvenim križom, to je projekt Zaželi s općinom Klenovnik, tu su božićnice, tu su uskrsnice. Da, i sa osobe treće životne dobi itekako gledamo. Prije svega, evo, to je projekt Zaželi gdje smo sa 6 gerontodomaćica i preko 50 korisnika njima pomogli, tim korisnicima, da one nekakve svoje životne potrebe koje imaju, a malo su njima otežani, da su ni gerontodomaćice u tom dijelu na usluzi. Govorimo o socijalnoj skrbi gdje te osobe stare životne dobi itekako vodimo računa. Evo, da, dajemo za njih i umirovljenike također po socijalnom statusu, odnosno koji imaju mirovinu manju 1.800 kuna. Evo, početkom 3. mjeseca do Uskrsa dajemo uskrsnice 200 kuna, a također i dajemo 200 kuna za božićnice, to je znači ukupno 400 kuna potpore tim ljudima. Naravno, preko drugih programa socijalne i zdravstvene skrbi mi pomažemo u korištenju tih sadržaja, a naravno, evo, u planu je da već smo napravili jedan projekt, čekamo rezultate, da prije svega pokrenemo jedan cjelodnevni boravak za osobe stare životne dobi, gdje bi mogli biti u jednom mjestu, u jednoj prostoriji, odnosno u jednoj zgradi, gdje bi se također se moglo pomagati. A dalje, evo, gledamo da je potreba za ovo našto ruralno područje, što sam rekao, izgradnju jednog doma za osobe stare životne dobi. Tražimo, evo, interes nekakvih privatnih ulagača ili će grad Lepoglava pokrenuti preko, evo, nacionalnog programa za takve korisnike da pokrenemo tu izgradnju. Vrtiće smo napravili za djecu
sredstva smo osigurali, sad je prilika da krenemo i za te osobe. Nažalost, ne imamo sve na jedanput, ali znamo što želimo i poznavajući sebe i svoju ekipu da ćemo to i napraviti. Lepoglava je i Europski grad sporta, puno se ulaže i u to područje, više od 1 milijun kuna osigurano je za 2021. godinu. Ono što moramo spomenuti da ste nedavno dobili priznanje zajednice sportskih udruga za posebne zasluge u sportu. Koliko vam to znači priznanje? Pa gledajte, svako priznanje vam dobro dođe, a za rad 20 godina aktivno u sportu i suradnju sa sportašima pre svega čini čovjeka ugodnim. Mada gledamo, 20 godina je prošlo. Da, ali posebno izražavam zadovoljstvo da sam se družio sa sportašima, da smo aktivno sudjelovali u razvoju sporta u gradu Lepoglavi, ali ja sport i osobno doživljavam da to nije samo vrijeme koje ćete potrošiti jer ga imate previše, nego danas sport objedinjava jako puno toga. Prije svega objedinjava sve dobne generacije, od najmlađih do najstarijih i unutar druženja to je jedna socijalna komponenta, daje nove vrijednosti, to je ono što daje gospodarski segment, da on može biti i dobar za gospodarski razvoj, jer ulaganje u sport i naravno sredstva koje se vrte u sportu su velika, jer imamo ideju da tu napravimo jedan sportski kamp, a zadnje vrijeme što više to je onaj dio i zdravstveni segment. Ljudi se ne kreću nešto, djeca preko sporta rješavamo mnoge probleme. To je ona osnovna bila da sam zaista bio na raspolaganju sportašima, slušao potrebe i svojim odlukama kako današnje doprinio da smo uložili na desetke milijuna kuna u razvoj sporta, da smo omogućili da se svatko može baviti sportom. Imamo 14 malo nogometnih igrališta na cijelom području grada Lepoglave, a naravno sada nam je prioritet da idemo i urediti naš centralni sportski teren, sportsko-rekreacijski centar. To smo već počeli prošle godine intenzivno, s pola milijuna kuna uredili smo glavni naš nogometni prostor, igralište, promijenili travu, ugradili i navodnjavanje, uredili slačionice. Sad ćemo krenuti i u rješavanje idejnog projekta onog objekta koji je na tom sportskom terenu, gdje ćemo još osigurati i prostor za kuglaše koji imaju rezultate. Atletsku stazu trebamo urediti, tribine, ogradu, ima dosta toga, ali to je sve što radimo, projekte, programe i da ćemo to napraviti. A potvrda svega je da smo dobro krenuli, da to ima osnove, da smo preko sporta 2014. godine u Europskom parlamentu dobili priznanje prvi europski grad sporta u Hrvatskoj. I prvi put se među mojim kolegama iz Europe koji su dobili također, ovisno o veličini grada i aktivnosti, se čuo hrvatski glas sportaša da nam je to priznanje. Evo, to je ono što dalje ćemo nastaviti, znamo što želimo, koristit ćemo fondove i dalje ćemo raditi na razvoju sporta. Uz UNESCO zaštićene čipko i čipkarstvo, još jedna vještina je dobila nedavno i status nematerijalnog kulturnog dobra. O čemu se radi? Pa ono što se veli u tome da morate imati svoju bazu, svoju kulturu, povijest i to trebate poštivati. Tako da Lepoglava je to prepoznala i odmah na početku smo krenuli sa dobivanjem oznake UNESCO-ve i dobili smo je 2009. godine znači na UNESCO-voj listi nematerijalne kulturne zaštićene baštine. I to sam posebno ponosan, zahvaljujem se čipkaricama koji su tradiciju i kulturu prenijeli do danas. Ali nismo odustali, krenuli smo i dalje. Lepoglava i taj kraj je veoma bogat po toj kulturi i baštini i tim tradicionalnim zanatima i dobili smo još jedno priznanje, od Ministarstva kulture smo dobili također oznaku, znači naša taj dio tradicije, a to je tradicija izrade predmeta iz prirode koji su materijali, znači izrade od gline, od slame, od komušine, to je također uvršteno na nematerijalnu listu Hrvatske. Evo, to je veliko priznanje, prije svega dobile su zadruga u škole u Kamenici i dobili još 10 ljudi, kako u Kamenici i Višnjici, koje održavaju i znaju se baviti tim tradicionalnim zanatima. Evo, to je još ona jedna cijela priča koju sam rekao da želimo objediniti pod jednim krovom i to onaj program i projekt kojega smo
smo proveli za izgradnju centra za pavline, centra za posjetitelje, gdje opet čekamo projekte Europske unije da se možemo kandidirati i da možemo to riješiti. Evo, zadovoljstvo moje, ali prije svega zahvala ljudima koji su svojim ljubavlju, svojim radom to zadržali i žele prenijeti budućim naraštajima. Pred sam kraj emisije još jedan novi projekt, a to je sufinanciranje troškova sterilizacije i kastracije pasa i mačaka. Jedan od rijetkih gradova koji to provodi uz grad Varaždin. Mislim da u Varaždinskoj županiji nema nikog. Pa, gledajte, govorili smo puno o ljudima i rekao sam to je bogatstvo, ali tu su i životinje kojima također su sastavni dio naših života i moramo voditi o tome računa. Ne samo zato što nam to zakon nalaže, nego i ono što je ljubav prema životinjama. Uz mnoge stvari što sam rekao na početku, mi smo donijeli nekoliko odluka koje sam inicirao, a to je da za pse i mačke grad Lepoglava sufinancira sa 50% sterilizaciju i kastraciju. Naravno uz one programe čipiranja životinja, plaćanje također i udruzi Spas za čuvanje i držanje životinja, plaćanje sa veterinarskom stanicom također isto da se i nažalost one pregažene životinje uklanjaju sa naših cesta i još mnoge aktivnosti sa lovcima, dajemo im i repelente da odbijamo životinje od napada na poljoprivredne usjeve. Evo, to je sve ono što hoćemo definirati stvari u korist životinja, a naravno i korist ljudi. Da, tu bih posebno spomenuo da imamo i program i mi, gradske zaštite životinje, gdje jedan od bitnih odrednica to je izuzimanje životinja iz urbanih centara. Imali smo problema sa lisicama i sa divljim svinjama koje su nam ulazile u centar i naseljenih mjesta. Mi sad točno znamo proceduru kako i na koji način ćemo taj dio odrađivati u dogovoru sa lovcima, u dogovoru sa policijom, građanima i gradskom upravom. Naravno da koristimo i štitimo živote životinja, ali da štitimo interese ljudi. Evo, to je jedan cilj kojega vjerujem da smo postigli. Vidjet ćemo u kom pravcu će to ići. Naravno da ćemo onda i razvijeti taj našu ideju i program i dalje. Evo još za sam kraj emisije. Zadnji put mi niste htjeli komentirati. Bliže nam se lokalni izbori. Niste htjeli otkriti planove. Je li se što sad promijenilo? Kakvi su planovi? Promijenilo se puno toga, ali promijenilo se tome da taj moj entuzijazam, volju i želju također biti dio grada Lepoglave i sve ove programe i projekte, ideje koje još imamo i puno toga još... I o kojima nismo govorili. I kojima nismo govorili, ne stignemo 1 sat, a onda koliko toga treba napraviti. Da, zaista želim ostati u Lepoglavi, želim puno učiniti sa svojim osobnim iskustvom i entuzijazmom, prije svega da svoj grad u kojem živim, ja, moja obitelj, familija, prijatelji, svi, da to bude grad, uvijek se šalimo malo na svoj račun, a to vjerujem da smo uspjeli, da to više nije grad u koji se dolazi zato što se treba, nego je to grad u koji se dolazi zato što se želi, jer se može puno toga vidjeti, čuti i naučiti, a mi u gradu želimo ugodan i lijepi život. Da, imamo za sad, stvorili smo jedan dobre temelje našega grada, a sada ga želimo i dići na veću razinu, sadržajno, ljudski, da imamo biti ponosni ne samo mi, nego i svi koji dolaze u naš grad. Jer planova je puno, čuli smo. Planova je puno, ali treba entuzijastva i treba i znanje, mislim da ga ja imam. Gospodine Škvarić, hvala vam lijepa na izdvojenom vremenu. Hvala što ste bili gost našeg Otvorenog studija. Hvala i vama. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti i do sljedećeg susreta. Lijepi pozdrav.